Dvomjesečni obračun potrošnje vode dovodi do sve većeg zaduživanja građana, a naročito socijalnih kategorija, tvrdi Murisa Marić, izvršni direktor Udruženja građana Don. Kako kaže, to nije u skladu sa zakonom o zaštiti potrošača i sve više onih koji se žali na ovakvu odluku vodovoda. Na ovu odluku zašto se naš vodovod odlučio jednostavno poslao nejasno svima nama, pravdajući to smanjenjem broja radnika, ali opet evo lomi se preko leđa potrošača, što nije svakako dobra priča. Svakodnevno je sada, znači ovo je već počelo negdje krajem novembra, pa evo i u januaru imamo sve veći broj građana koji dolaze na naša vrata da bi se bunili protiv ovakve odluke, zato što taj obračun, pogotovo na mjernim mjestima, kako je definisano zakonom, treba biti svaki mjesec očitavan i takvi računi ispostavljani. U Prijedorskom vodovodu ne vide ništa sporno u ovome. Aleksandra Pašalić, izvršni direktor za ekonomske poslove, kaže da se građani već navikli na novi sistem naplate. U vodovodu je trebao jedan prijelazni period da prođe, da se i mi naviknemo, znači na takav način obračuna potrošnje. Znači, jedan mjesec se fakturiše po očitanju, jedan mjesec prosječna potrošnja, s tim da je u početku bilo da se radi prosjek potrošnje za 6 mjeseci, a sada vršimo obračun potrošnje za 12 mjeseci, jer imamo znači zimski period kada je manja potrošnja i ljetni period kada je veća potrošnja. Ako dođe do veće potrošnje, znači ako se nakon 2 mjeseca izmjeri manja potrošnja nego što je obračunato prosjekom, građani mogu slobodno da se obrate u vodovod i mi ćemo napraviti korekciju. U vodovodu kažu da 86% potrošača koristi vodomjere za obračun potrošnje vode, dok njih 14% još uvijek plaća paušalno. Zadovoljni su i naplatom usluga, a ovom prilikom apeluju na nesavisne potrošače da izmjere svoje obaveze.